Ja se probudim, to je bilo negdje po noći, muž kraj mene spava ko beba, a one mene probude i vidim ima neku cijev i veli ona meni, ova moja prijateljica, i kaže ona meni, veli, tebi više neće trebati jajnici, ja sam onda imala negdje oko 45, valjda šta ja znam, tebi više neće trebati jajne stanice, neće ti trebati, šta ti neće trebati, da, neće ti trebati, mi smo ti uzeli kap žuči, jajne stanice, kap žuči i nešto iz gušterače, ubi me ako znam. Neki hormon, nešto, nešto su uzeli iz gušterače. A ja sam onda baš nakon toga dobila šećer. Mislim, malo povišeni šećer drugog stupnja, to nije neka strahota je. I samo malo da se sjetim, nakon toga, da one su mi rekle, veli, isto ne boji se, veli, znaš da te pratimo cijeli život i to, i ništa, nestale su, ja sam rekla jutro mužu, rekao čovječe, bile su 3 svemirke, on je puknuo od smijeha i onda sve. A sad ću vam reći nešto, znam da nitko neće vjerovati. Ova mala je moja kćer, to je, pokazala mi je prošle godine, a to je kćer od tih stanica koje su oni tamo napravili. I onda to je moja kćer, sad Bog zna koliko toga još ima, nikad nije ja vjerovala. Ova velika, ona je moja sestra. To kad sam ja bila dijete, imala 4 godine. Kad je to bila beba, bila je oko 3 mjeseca beba, ja se nisam micala od nje. I moja baka, ona je živjela na Mariji Bistrici, a mama koja sa tatom tamo, jel? I baka se doselila, bila je, mislim, onda kod nas, jel? Dok je čuvala i pomagala mami, jel? I sad u prostoriji, kako su bile prostorije, gdje je bio krevet, bio šporet, bilo sve gdje se grijalo, tamo je bila beba, jel, u svojoj koljevci. I onda, ja sam non stop bila kraj nje, to je bila slatka beba, stvarno, mislim, nema se riječi i stalno se smijela. I sad nakon jedno 3 mjeseca, ovako kako je ona bila blizu peći, tako, a tu je bio krevet i prazan zid, sve bijelo. I sad mala stalno gleda tamo kao da vidi nekoga na tom zidu i stalno se smije i puca od smijeha. Veli baka ovako, veli, nije dobro kad se dijete tako smije, veli, ona će postati anđeo. Ja to nisam kužila, meni je anđeo bio anđeo, Bože moj, na nešto s neba, jel? I kako se zove, nije prošlo par dana i ona je jednostavno umrla smijući se i gleda, ja to ne mogu zaboraviti. I ona je gledala u taj zid, znači da je ona nekog vidjela. Da je nekog vidjela i baka je vidjela, ali nije ona ti htjela reći meni, ja sam sigurna, jer ona je meni odmah rekla, čim je ona zaklopila okice, baka mi odmah rekla, veli, ona je otišla kao dvije sestra i kćer. Onda mi je počela pričati kako će biti nova civilizacija. Počela mi je pričati nakon šta mi je pričala o hrani, o svemu, kako će biti nova civilizacija. Ja još nisam bila svjesna nova civilizacija, nisam razmišljala o tome, nisam. I sad ona meni priča, veli, eto, u novoj civilizaciji će imati svaki svoj zadatak, nema novca, nema radnog vremena, nema ništa, svaki će odraditi svoj zadatak, kratko vrijeme, nešto kao recimo kod nas pola radnog vremena, ne znam, tako u tom smislu. I sad ja kažem, to nije bilo isti dan, to je bilo negdje između, ne znam, tu negdje, velim, nisam zapisivala datum jer nisam mislila da će biti toliko toga. I
Ja reku, pa dobro, a šta rade ostalo vrijeme, ako samo malo rade, šta rade ostalo vrijeme? Veli, pa ništa, nikad ti ne bude nikad nije dosadno, veli. Uvijek ima nešto, ne radimo, ali odmaramo mozak. Onda kako spavaju samo kad se umore, obnavljaju se, kad spavaju oni se obnavljaju, to mi nije jasno, nisam skužila kako, na koji princip da se oni obnavljaju, to ne znam. Da dobiju snagu neku, podignu imunitet ili šta ja znam, jel u tom stilu može. A buduća civilizacija će se djeca moći teleportirati iz trbuha žene kad bude trudno. Od 4 mjeseca pa nadalje se može teleportirati, staviti u neke njihove te posude. Ne posude, nego nove civilizaciji će biti izmijenjen mozak. Neki dijelovi mozga će biti izmijenjeni. Ovi stari će biti uspavani, kako sad imamo dijelove mozga koji ne funkcioniraju, tako ćemo imati uspavani dijelove mozga i probuđene druge dijelove. Eto, tak su mi objasnili. Da. Vele da oni će napraviti novu civilizaciju. Oni. Nema priče, ona kao što veli da Adam i Eva su došli prvi ljudi, pa šta ja znam, mislim, na takav stil. Ali sad neće doći Adam i Eva za buduću civilizaciju, nego će nas biti odmah više. I ko je dobar, sad ću vam reći to mislim, veli ko je dobar, još se ljudi stignu popraviti. Ko je dobar, veli može postati još bolji i on će moći ući u novu civilizaciju. Jednostavno će u to vrijeme, neko drugo vrijeme, jednostavno će krenuti. Ne postoji vrijeme, ne postoji, mislim, može vas baciti u koje god vrijeme hoćete. Prošlo, buduće, lijevo, desno, nema kod njih. Joj, prvi mjesec, drugi mjesec, nema toga kod njih. Više dimenzija postoji. Ne znam, taj njihov neki trenutak, veli čak i ova zemlja kad se bude uništila, oni će vratiti u neku dimenziju da bude ista kak je bila prije, nezagađena, normalno za život. Ovak, moj zadatak je da to ide nekud, da to neko čita, da to neko zna, nema svrhe, to je imam 2 zadatka, jedan je taj gore i jedan je što se tiče očnih problema i kako očne naočale napraviti za slijepe i svašta ima, ali mi nisu dali tajnu, veli to znaju vaši stručnjaci, veli.